Zagreb je turistički buknuo tek kada se pojačala gastronomsko-kulturna ponuda. Nema sumnje da su značajniji doprinos rastu broja turista prije pandemije dali i privatni muzeji, čiji sadržaj i ponuda prilično odskaču od one javno financirane. No razlika nije samo u sadržaju. Dok javni muzeji ne moraju brinuti o zaradi, privatni muzeji jedva preživljavaju na koronom poharanome tržištu. Koliko će ih uspjeti preživjeti? Koliko znamo o čokoladi, proizvodu koji većina obožava? Zapravo malo, no to neznanje popunjava muzej čokolade otvoren krajem prošle godine u centru Zagreba. O atraktivnosti muzeja dovoljno govore gimnazijalke koje na posjet muzeju nisu uputili niti roditelji, niti profesori, već sama znatiželja. Odlučili smo se kulturno uzdizati u vrijeme pandemije nakon što 3 mjeseca nismo imali školu. A odlučili ste se upravo za muzej čokolade, zašto? Eto, ima besplatne hrane, smatrali smo da će možda biti manje dosadnih činjenica, meni osobno. Sviđa mi se, poprilično nisam uopće znala da se prije Krista već pojavljivala čokolada. Muzej čiji su cijeli koncept osmislili ljubitelji čokolade, bračni par Cerovac, sve je osim dosadnih činjenica, no da bi isti zaživio bilo je potrebno ulaganje od 2 milijuna kuna. Mi smo u roku od 11 mjeseci pronašli prostor, uredili koncept cijeli, doveli do kraja, taj koncept pretočili u prostor, pronašli sve artefakte koji su nam bili neophodni da bismo mogli cijelu tu priču prenijeti. Evo tu u ovoj prostoriji imamo te šalice, na početku smo imali samo njih. Najviše je glavobolje vlasnicima zadavala, ne biste vjerovali, administracija, no sve su to bile slatke muke za početni uspjeh muzeja. Ljudi su čekali na ulazu da bi mogli ući na trenutke, je 100 ljudi bilo pred našom blagajnom, nekad smo ih morali zamoliti da odu pa se vrate kasnije. I do samog zatvaranja prije korone, nas je u tih 2,5 mjeseca posjetilo 17.000 ljudi. No korona je poremetila sve, a kako je ovo privatna investicija, na državnu pomoć ne mogu računati, da bi opstali morali su se prilagoditi. U ovoj krizi nismo ju iskoristili na način da se odmorimo, nego smo jako puno radili na sadržaju kojeg nudimo, pa su tako naši pedagozi osmislili radionice za djecu koje radimo vikendima, rođendane, proslave za djecu, imamo proslave za odrasle. Važno je preživjeti ovu, nadamo se, kratkotrajnu krizu, pa se privatnici na muzejskom tržištu snalaze kako znaju i umiju. Vlasnica muzeja čokolade tako je optimistična jer u uspjeh svog muzeja niti najmanje ne sumnja. A da biti privatnik na tržištu muzeja nije lako, govori nekoliko primjera. Zagrebački muzej Vlakića, 5. najveća maketa željeznice Europe, zbog korone i poplave u Zagrebu u kojoj su pretrpjeli štetu od oko 150.000 kuna, prikuplja donacije za obnovu. Muzej ratne fotografije pak zbog korona i krize zatvoren i budućnost mu je neizvjesna. A koliko teško može biti najbolje zna Valentino Valjak, voditelj muzeja automobila Ferdinand Budicki. Zbog dugova i nemogućnosti podmirivanja mjesečnih troškova od oko 15.000 kuna, popularni je muzej prije 2 godine izbačen iz gradskog prostora koji je prije nego što je postao muzej zjapio prazan, a koji je udruga vlastitim sredstvima s oko $500.000 kuna uredila. Osim toga, kaže Valjak, njihov je fundus imao i povijesnu težinu. Mi nismo bili neuspješni, mi smo jednostavno politički uništeni. Naš problem nije bio ništa drugo nego što je uz istu zgradu gdje smo mi došao Pavle Kalinić koji nas je uništio kao druga osoba. To dovoljno govori da je prostor 3 godine prazan, da tamo nema ništa. Prema tome, kriv grad, kriva država, kriv gradonačelnik. Privatni muzej koji posluje kao udruga, nitko, niti država, niti grad nisu htjeli financijski pomoći. Za ulazak u očevidnik muzeja kojim bi imali pravo na javni novac nisu mogli zadovoljiti sve kriterije. Tako danas posluju u trgovačkom centru Zaprešiću i životare. Nažalost, promjenom lokacije izgubili smo praktički 90% građana i turista, škola. Ukratko, privatni muzeji žive kapitalizam, gradski državni muzeji žive socijalizam. Jer bez obzira na uspješnost ili neuspješnost, državni ili gradski muzeji dobivat će javni novac i to čak i ako im je posjećenost jednaka nuli. Privatnici koji od posjetitelja žive to si ne mogu priuštiti. Srećom u Hrvatskoj imamo i takvih uspješnih privatnih muzejskih priča. Primjerice one koji je posvećen neuspješnim ljubavnim vezama otkada je otvoren, a ima tome već 10 godina, uspješno posluje i nezaobilazna je turistička atrakcija glavnog grada. Muzej prekinutih veza bio je i prvi privatni muzej u državi. Početni kapital je bio posuđen, nam niko u banci nije htio da kredit. Moji roditelji su bili malo u panici kad sam rekao što ćemo napraviti. Postala je kalkulacija, treba nam 75 ljudi dnevno i mi smo ok. Mi smo imali iskustvo putovanja
gostujućih izložbi smo vidjeli kako to funkcionira i na osnovu toga smo vjerovali da to možemo i ovdje napraviti. Da su dobro procijenili govori činjenica da broj posjetitelja kontinuirano raste. Samo u prošloj godini bilo ih je 120.000, uglavnom turista. Ostvareni promet iznosio oko 6 milijuna kuna. To nije biznis u smislu da trpate novce, ne? To je nešto što se razvija malo po malo i mi pokušavamo što više reinvestirati nazad, jer mislim da se to sve isplati, ne? I držimo broj zaposlenih. Muzej putem franšize djeluje i u Los Angelesu, a o njihovoj svjetskoj popularnosti dovoljno govori činjenica da su realizirali više od 50 putujućih izložbi na svim kontinentima. I dok franšize nisu njihov model poslovanja, one jesu drugog privatnog muzeja u Zagrebu, Muzeja Iluzija. Do sada su ih realizirali 22, u Hrvatskoj pak posluju na 3 lokacije. Franšiza poslovanje, mislim, jednostavno ne bi krenuli u tu priču da ta priča nije imala smisla. Uz taj cijeli know-how koji nekako dobijamo, mi onda i franšizama uzimamo i, ajmo reći, mjesečni postotak od prodane broj ulaznica, tako da to imamo sve te ugovore s njima i onda mi na mjesečnoj bazi u principu zarađujemo na svakom tom pojedinačnom muzeju. S takvim modelom izvoze i hrvatsku pamet i proizvod, pa iako uspješnim privatnim muzejima ne pada na pamet da budu na državnoj sisi, ne bi škodilo, kaže Živković, da imaju povoljniji porezni tretman. U cijelom svijetu negdje čak i nula, u Europi su ili pola PDV-a ili su to cifre od 7 do 8%, znači jednostavno vanjske države poznaju proizvod privatni muzeji i tako ga podržavaju. I ne znam, u jednom Beču možda ima 130 privatnih muzeja, ali oni svi opstaju, zato što kad se otvori 135. ljudi će opet otići pogledati, jednostavno imaju tu naviku. Iako te navike u Hrvatskoj nema, ova dva muzeja imaju svoju publiku. Iako je kriza i njih pogodila smanjivši broj posjetitelja za gotovo 70%, svi se nadaju boljim danima i vraćanju u normalu. A osnivači muzeja, koji su prvi odlučili uložiti privatni kapital u muzejsku djelatnost, otkrivaju što će presuditi u opstanku na tržištu. Mislim da prvenstveno ovisi o originalnosti ideje. Ovisi u konačnici o sreći. Jer danas s privatnicima na tržištu, za razliku od prije 10 godina, sasvim sigurno imamo živahniju kulturnu scenu. Osim toga, zahvaljujući njima, u Hrvatskoj se pozitivno piše i govori i u svjetskim medijima. A u ovoj, kao i u svim drugim branšama, uspjeh će ovisiti o brojnim čimbenicima. Iako se čini da u COVID vremenima nitko ne treba nove zaposlenike, što više vlasnici su tvrtki prisiljeni otpuštati.